Prije 2 tjedna bio sam u Carigradu i imao prigode uz vrlo dobro, a i stručno, duhovno vodstvo upoznati tamošnje tragove kršćanstva iz ranoga bizantskog doba. Najprije onu veličanstvenu Aja Sofiju, Svetu Sofiju, Svetu Mudrost i druge crkve. Ono što me je silno oduševilo i na toj Aja Sofiji i drugim crkvama, sve su one okrenute prema istoku, odnosno vrata i gledaju prema zapadu, a sprijeda puno neke igre, najprije arhitekture, koja omogućuje da uđe u prostor što više svjetla. Ex oriente lux, s istoka svjetla. To znači, crkve su građene i u svojoj arhitekturi da nas podsjete kako je čovjek ponajprije i na koncu konca biće svjetla. Naravno, ne samo ovoga svjetla za oči da vidimo, nego ponajprije svjetla za ono srce naše, koje ne voli tamu i koje točno zna da nije stvoreno za mrak. Među tolikim crkvama koje su na isti način građene s tom istom željom da u čovjeka uđe što više svjetla, izgrađena je i ova naša crkva Svetoga Lovre. Po najnovim istraživanjima ona bi bila građena u svojoj osnovnoj strukturi čak koncem 12. stoljeća. Vjerojatno je slično tako i neka građevina prvotna bila na mjestu gdje je sada Franjevačka crkva, o tom svjedoči onaj portal romanički. To znači u Požegi negdje u staro doba, već od početaka grada, išlo se zatim da se izgradi sakralne građevine crkve u kojima bi čovjek mogao susresti sebe u dimenziji svjetla, u dimenziji blizine. Svjetlo vam je blizina. U dimenziji prisutnosti, u svjetlu tek vidiš drugoga. Pa baš tako tumači prorok Ezekijel u današnjem prvom čitanju, da je Jeruzalemski hram bio mjesto u koje je na svoj način kroz otvorena vrata, nije spomenuo prozore, i otvorena vrata, da uđe kroz njih slava, doksa, grčki, dakle slava Božja. Slava je jednostavno pojam za Božju puninu života. Da uđe nama punina Božja, da s nama bude prisutna Božja punina života i da ona može ući u nas i mi biti dionici baš te punine Božjeg života. Koje li ljudske čežnje oduvijek? Hram je bio mjesto prisutnosti, osobito po pločama zakona, znak saveza s Bogom. A onda crkve koje mi gradimo jesu hramovi, jesu mjesta prisutnosti, ali prisutnosti onoga koji je za sebe rekao: ja sam svjetlost, ja sam život, ja sam istina, ja sam put, ja sam krug života. Dođo da život imaju, upunili da imaju, još bi mogli puno toga nabrojiti drugoga. Sad odmah vjerujem da imate obrazloženje da graditi crkve nije tek nešto usputno, nešto luksuzno, nešto nepotrebno, nego crkve su zaista dragocjeni prostori koji nas podsjećaju da smo mi ljudi još dragocjeniji prostor po svojoj duši, po svome srcu, po svojoj neponovljivoj osobi, po svome srcu koje vam može čuti. Srce može čuti. Što može čuti? Radio, valove, a ne znam što to sve u modernom našem svijetu. Ne, srce je naše sposobno čuti samoga Boga. Ono je srce naše, naštimano na valove koji dolaze s Božje obale, s Božje strane.
I kad u sabranosti srca dođemo u crkvu negdje, pa i ovu Svetoga Love, onda vam se događa čudesna komunikacija između Boga i čovjeka. Po sabranom srcu otvorenom. Srce, čovjek postao hram otvoren za Božju blizinu i za Božju prisutnost. Koliko je izazovna riječ nekoga, kaže Ezekijel prorok, da je u hramu bio netko komu je rekao: sine čovječe, ovo mjesto jest mjesto moga prijestolja, ovo je mjesto stopa mojih nogu, ovdje ću posred sinova Izraelovih pogledati zauvijek. Taj govor, glas kojega je ovaj čuo, netko prisutan, netko kraj mene, da mi kaže ja sam s tobom. Ne samo da mi kaže, nego da bude onaj moj koji je sa mnom, koji je potpuno sa mnom, prisutan u mom životu, u mojoj sudbini. Koje li veličanstvene komunikacije koja se događa u našim crkvama kroz sabranost mnogih ljudi, kroz sabranost srca mnogih ljudi. Isus danas u Evanđelju svjedoči da baš ne voli trgovine. Ako bi se on snašao danas u našem svijetu gdje iza svakog ćoška trgovina, vole ljudi trgovati. Razljutila ga trgovina u hranu. Zašto? Zato što vam Isus točno zna. Ako mi svoj život svedemo na te dimenzije, na te razmjene, trgovine, gdje se razmjena materijalnih dobara događa, nećemo čuti, naravno srce, one dimenzije života koje su zacrtane u našem srcu, a naše su, a Božje su. Susret između mene i Boga. Ako samo pretvorimo sve u razmjenu materijalnu, u trgovinu, proizvodnju i potrošnju, nećemo biti ljudi koji će srcem biti budni, a osjetiti prisutnost u našem životu. Imaćemo pune ruke, a prazna srca, a što ti je to, a kakav je to čovjek? Prazne srca, pune trgovine. Prošle nedjelje slušali smo Isusovu prispodobu o 5 mudrih i 5 ludih djevica. One lude baš me stalno negdje progone. Otišle u trgovinu, kaže evanđelist, i zaostale u trgovini. Dok su se one vratile iz trgovine, zanimljivo je bilo u trgovini, zatvorila se vrata i nema više. One viču otvori, nema tko otvoriti. To znači, hoće li se dogoditi nama, suvremenim ljudima, da nam se otvaraju vrata trgovina, ali zatvaraju vrata života. Zato su crkve, da nas podsjećaju na to da smo mi bića sabranosti, bića u kojima se može dogoditi blizina, Božje svjetlo, Božja snaga i svijet koje mi pripadamo. Kad počnem razmišljati u tim koordinatama o ovoj crkvi, onda vam se sjetim kako je silno dragocjeno da su ovdje neki u 13. stoljeću već bili i željeli posvjedočiti svoju pripadnost ne tek trgovini, nego onostranosti, Bogu, Isusu Kristu, živom pobjedniku nad smrću. Pa kad počnete ovo malo fresaka iščitavati, a se oduševite što su ti tada nastojali osjećati i živjeti u svojim dušama. Bili neki Požežani, osjetljive duše, duše koja je pisala slovo. A imate Isusa Krista gore na vrhu. 2 puta Isus Krist. Jedan put Pantokrator, a drugi puta Maestras Domini. Rijetko gdje, nigdje nisam to susreo. Ponešto sam hodao po svijetu. U onim najranijim crkvama na freskama veličanstvenim, kao i u Carigradu sada, uvijek Krist Pantokrator, sve vlada. To je Krist koji je pobjedio i samu smrt, jači od smrti. On, ključ razumijevanja svega stvorenoga, u njemu
sve stvorenje ima šansu. A ovdje kod nas bizantska tradicija Krista Pantokratora, pobjednika toga Pantokratora, dakle naziv grčki, istočnjački, bizantski, i ovdje na ovome manji Krist, u ovome prvom dijelu, kojega nazivaju Majestas Domini, veličanstvo Gospodnje. Jednako Isusu onaj mandorni, onaj krug svjetla, on u svjetlu, biće svjetla. Pa kad dođeš na susret s njime, susrećeš se sa svjetlom. Dakle, dvije tradicije ovdje, jake, prisutne, kako je ovo susretište bilo naša Božega u 13. i 14. stoljeću, da su smatrali oslikajmo i bizantskoga i zapadnoga Krista, jer to je jedan te isti, snažan, jedan u jednom izrazu, drugi u drugom, pa se nahranimo, napojimo, usvojimo, upijemo njegovu svjetlost, njegovu blizinu u ovoj crkvi Svetog Loga. Onda imate Mariju, kolika je želja bila da se ovdje oslika Isusovu majku. Na ovome dijelu triumfalnog luka imate 3 sloja žbuke, onaj najprvi, najstariji, gore vidite ona glava ženska. Glava Marina, i to Marije zaštitnice. Valjda im se nije sviđala dovoljno, pa su onda drugi sloj žbuke napravili, pa ponovno Marija, okrugli dio, vidite, zaokružen. Opet Marija, ali s plaštem svojim zaštitnica, i pod tim plaštem vidite koliko glava požeških, čijih, naših, koje su željele biti blizu Isusu Kristu po zagovoru i zaštiti njegove majke. 2 puta ovdje, na istome pokušaju. A onda ovdje dok je slikar, neki slikao u luneti maloj, na vrhu ovdje, na lijevoj, vama na desnoj strani, na vrhu svetlišta, kažu oni koji proučavaju, nije bila predviđena Isusova majka s malim Isusom. Ali neki pobožni slikar želio je baš naslikati ju da bude i tu ona prisutna, kao izraz njegove pobožnosti, koje, dakle, dimenzije duše utisnute ovdje kroz ove slike u ovo zdanje. A onda ovdje ova zadnja imamo nebeski Jeruzalem, gdje su sve glave okrenute prema gore, lice do lica, glava do glave, sve gleda gore. Biskup tamo, obični svijet, Gospoda, svi jednako, svima treba pogled prema gore. Svi usmjerili svoje poglede prema svjetlu, prema suncu, prema smislu, prema nebu, prema vječnosti, prema Bogu, Isusu Kristu. Usmjerenost, ne naša, nismo mi izmislili, nego Bog kad nas je stvorio, utisnuo u nas tu čežnju, pa mi onda okrenuli se prema gore. Koliko bi govora ovih duša koje su ovo oslikale, a još više onih duša koje su kroz ove slike tijekom više od 8 stoljeća bile budne i žive za Boga. I sad kad vam se mi današnji Požežani nađemo u ovoj crkvi pa se sjedinimo sa svima njima kroz 8 stoljeća, onda vam se dogodi duhovna povijest duša koja je ljepota zapravo ovoga kraja i ovoga grada. Duše budne za prisutnost, za svjetlost otvorene, za onu snagu Božju koja je Isu Kristu progovorila, a slavimo je neprestano u svetoj misi. Sve ovo privlačimo portalu kao središtu naše životne okrenutosti. Isus Krist, koji je na križu ljubavlju svojom pobjedio smrt, i mi nismo određeni za mrak, grob je mrak, smrt je mrak, nego mi određeni za svjetlo, za pobjedu. Prije 240 godina, 24. kolovoza, umro je ovdje u ovoj zgradi Antun Ganždić, naš Požežanin. On se nadahnjivao na tome, svega je poticao da negdje uzdiše dušu stalno Bogu. Pa je ta duša koja je dodirivala
prisutnost Božju, titrala na riječ Božju, progovorila i pjesnički i kao pisac, ali progovorila ponajprije svećenički, pa je onda on, što je probudilo se u njemu Božjom blizinom, Božjim svjetlom, snagom Božjega duha, pretočio u misionarenje, pretočio u profesorsku službu mladim ljudima, pretočio u pisanje i ostavio nam svijetao trag čovjeka koji nije živio uprazno niti isprazno. Živio od unutarnje punine, od prisutnosti Božje, od budnosti za nebo, od osjetljivosti za čovjeka. To su te dimenzije unutarnje, duhovne, koje je to blago i bogatstvo. Dragi mladi, draga djeco iz naše škole, Antun Kanžić, kad bi netko vas počeo zaustavljati u vašim dušama, pa vas pokušavao skučiti na malo mraka, nemoći i sebičnosti, taj bi vam bio neprijatelj. Jer vaše duše, dubina vašeg bića, vaše srce, svjetljivo je, želi svjetla, želi Božje blizine, želi njegove prisutnosti u vašim životima. Hajmo hrabro, po tolikim uzorima, među njima i Antun Kanžić, hajmo hrabro sebe ispitivati kakva smo mi to bića i zadiviti se da nas je Bog smislio ovako kakvi jesmo. Mi kad se saberemo u svom srcu, mi najedanput sposobnošću svoga duha možemo do neba. Kad te netko zaustavlja u toj budnosti za onostranost, za Boga, pa te skuči za malo, kao što su nekada učili nas u doba komunizma, ma kakav Bog, nema ništa, nego mi samo ovo i ovdje. A srce nam naše kaže, nije istina. Mi smo budni, mi smo stvoreni za više, za drugačije, za Boga. Kad dolazite u crkvu, pa onda prodišete u tim dimenzijama svoga bića, to je najveće što postoji. Ja se zato čudim mnogim ljudima, a osobito mladima, kad kažu da im je bedasto ići u crkvu. Da će u crkvi. Ne, tu se ti susrećeš sa sobom u onim dimenzijama dubokim, iskonskim, izvornim, u kojima te Bog smislio. I kad se ti probudiš i dišeš u tim dimenzijama, ti onda neku puninu dosižeš. Postižeš one dimenzije svoga bića na kojima zapravo čekaš. Neka je stoga blagoslovljeno sve ono što ova crkva Svetog Lovre, kao i druge crkve, danas nastaje činiti u nama i s nama ljudima. Osobito neka je blagoslovljeno sve ono što Gospodin Isus snagom svoje muke i smrti koju slavimo u Svetoj misti čini za nas. Pa mi onda rastemo iznutra, duhovno, ne samo do trgovina, nego rastemo do neba, do zajedništva s Bogom. Gospodine Isuse, hvala ti što nas voliš u svojoj crkvi, okupljaš nas u zajedništvo svoje blizine, svoga svjetla, svoje riječi, svoje ljubavi. To je to dragocjeno. Blago.